Ali ja nisam Führer, ja vam nemam čim ništa. Komo politikus prije svega. Središnja informativna emisija. Prvi na mjestu događaja. Uvijek u centru zbivanja. Soundset danas. Jednu stvar znam manje više što sam znao prije dvije godine, znam i danas. Gospodine, laži. Milanović u Saboru o stanju nacije. Maratonski razgovori bez rezultata. Štrajk se nastavlja. Potres 7,8 stupnjeva po Richteru pogodio Pakistan. Deseci poginuli. Dobar vam dan. Ja sam Marko Štefilić, a vi slušate Soundset danas. Stanje u državi nije idealno. Dobrim dijelom su za to krive bivše HDZ-ove vlade, ali Hrvatska će postati prosperitetna zemlja. I na tome radimo svaki dan. Otprilike to je presjek godišnjeg izvješća o stanju u državi koje je pred saborskim zastupnicima pročitao premijer Zoran Milanović. Potom je mimo poslovnika pobjegao iz parlamenta, navodno zbog telefonskih razgovora sa europskim premijerima. A pobjegao je i Karamarko, ali nitko nije znao kamo. A u Saboru jutros isti debiliza, čije stari bija ustaša, čiji partiza. A obzirom da je danas kataklizma, uputili su notu da nas priko reda prime u Europu. Premijer Zoran Milanović govorio je više od predviđenih sat vremena, zbog čega ga je opomenuo i predsjednik Sabora Josip Leko. No Zok je uspio reći kako ekonomija nije jedina tema ovoga društva. Naši životi, bez obzira na ekonomsku situaciju, bili bi obezvrijeđeni ako bismo dopustili gaženje vrijednosti antifašizma i sekularizma. Ovo govorim zato što su u javnosti u posljednje vrijeme postale glasne skupine koje otvoreno dovode u pitanje naše civilizacijska dostignuća i naš ustavni poredak. Pritom se još pozivaju na ustav i na domoljublje. Ipak najviše je govorio o gospodarstvu i poražavajućim činjenicama pred kojima se ne može pobjeći. Spomenuo je pad industrijske proizvodnje od 4%, zatim javni dug od gotovo 200 milijardi kuna te još uvijek visoku nezaposlenost. Šef HDZ-a Tomislav Karamarko rekao je kako Milanovićeva vlada za svoje propuste krivi sve, od seljaka do crkvenih velikodostojnika. Red iluzija, red futuristički, dakle ovaj jedan pristup šta bi trebalo učiniti i ono što se on nada da će se možda jednog dana dogoditi. I red optužbe na račun onih koji su bili prije njega. Jedna fantomska vlada koja ništa nije radila, ništa nije pogriješila, ništa nije dobro učinila. Evo oni su upravo danas došli na vlast, pa sad on nama priča šta bi trebalo biti, šta bi trebalo napraviti. Ubrzo nakon razmjene paljbe i Milanović i Karamarko nestali su iz zgrade Sabora. Milanović je navodno imao telefonsku konferenciju s europskim premijerima, a Karamarko je samo nestao. Premijera su zbog odlaska razapeli oporbenjaci, HDZ-ov Ivan Šuker. To je kršenje poslovnika. Ako ste već htjeli da se veliki vođa obrati naciji, onda ste trebali predvidjeti kad veliki vođa više ne može sjediti ovdje, da ga može mijenjati neko od manjih vođa. I nezavisna Jadranka Kosor smatra kako europski čelnici moraju pričekati narodne zastupnike. Nijedna druga obveza danas dok traje ova rasprava nije preča, iako ga je zvao bilo koji premijer od zemalja članica Europske unije danas, svakome bi mogao objasniti danas prije podnesem u parlamentu i podnosim izvješće. Za to imaju razumijevanje predsjednici vlada svih demokratskih država. Evo kako je Milanovićevo obraćanje naciji komentirao predsjednik Josipović. Mislim da je premijer dobro detektirao sve probleme koji postoje u društvu, dao je naznake kako vlada namjerava riješiti te probleme. Ja samo mogu poželjeti da vlada tako zaista i učini. Soundset danas. Ministrica vanjskih poslova Vesna Pusić poručila je da je pitanje europskog uhidbenog naloga riješeno. No, je li malo uranila s tom konstatacijom? Iz Brisela se poput zle babaroge opet javila Vivian Reding. Nema još kompromisa s Hrvatskom oko europskog uhidbenog naloga. Očekujemo da se zakon promijeni, izjavila je to europska povjerenica za pravosuđe Vivian Reding u Helsinkiju, te tako demantirala Vesnu Pusić koja je u New Yorku rekla da će se u roku od par dana vidjeti da je to pitanje riješeno. A premijer Zoran Milanović u Saboru tijekom svojeg obraćanja o stanju nacije ponovio je da će ustavne promjene omogućiti kažnjavanje svih zločina, te da će pokrenuti raspravu o neravnopravnosti država članica EU-a. Oni koji na to pristaju da njihova zemlja bude tretirana kao zemlja drugog reda. Tako ja vidim članstvo u Europskoj uniji. Zato ću se boriti ako treba još tvrdoglavije i još upornije. Jer nažalost u našoj zemlji je kad je imati stav i upornost u nekim stvarima samo druga riječ za iracionalnost i tvrdoglavost. Zovite kako hoćete, tu nema kompromisa.
Reding je također poručila da se nada kako će hrvatski ministar pravosuđa Orsat Miljenić doputovati u Brisel kako bi razgovarali o tom pitanju. Podsjećamo, Europska komisija prošli je tjedan započela postupak konzultacija sa zemljama članicama o aktiviranju zaštitnih mjera predviđenih člankom 39 hrvatskog pristupnog ugovora zbog toga što hrvatski zakon o uhidbenom nalogu nije u skladu s europskom pravnom stečevinom. Soundset danas. Cijeli dan su razgovarali i pregovarali ministar zdravlja Rajko Ostojić i čelnici sindikata liječnika Ivica Babić i medicinskih sestara Anica Prašnjak. No rješenja za sada nema na vidiku. Štrajk u bolnicama se nastavlja. Ministar zdravlja Rajko Ostojić. Što se tiče vlade, apsolutno stojimo na raspolaganju da što je moguće prije završimo kolektivno pregovaranje i definitivno primjerice između ostalog i da se dežurstva plaćaju naravno sukladno hrvatskim pozitivnim propisima europskoj praksi. To govorim već dva mjeseca. Čelnik sindikata liječnika Ivica Babić rekao je da je jedini rezultat današnjeg sastanka da su se sastali. Vlada nema volje, nema želje u ovom trenutku riješiti spor. Nije se očitovala na naš zahtjev koji smo priložili pri najavi štrajka. Pri najavi štrajka mi smo priložili pisani kolektivni ugovor u cijelosti i očekivali smo od vlade nakon 45 dana da ona točno taksativno navede što je sporno, kako bi o spornim pitanjima pokušali naći zajednički stav i dogovoriti se, a ne sporno naravno upisati. Vlada to još uvijek svodi na tehnologiju kupovanja vremena. A Hrvatska udruga za promicanje prava pacijenata strahuje da bi dugotrajni štrajk mogao ozbiljnije ugroziti stanje pacijenata. Đula Rušinović Sunara. Ja načelno ne podržavam da on traje više od 3 dana, on traje 7 dana. Dakle, nakon 3 dana životi su ozbiljno u opasnosti. Smatram da nije odgovoran liječnik i liječnička struka, nego odgovorno ministarstvo koje treba organizirati rad i ono kaže organizirat ćemo ga kao nedjelju. Pregovori o kolektivnom ugovoru i mogućem okončanju štrajka trebali bi se nastaviti u četvrtak ili u petak, najavio je ministar zdravlja. Soundset danas. Snažan potres jačine 7,8 stupnjeva po Richteru pogodio je pokrajinu Balučistan u Pakistanu. Lokalni dužnosnici izjavili su da je najmanje 30 ljudi poginulo, a da je više desetaka ozlijeđeno, nakon što su se urušile kuće i zgrade, te krovovi škola u gradu Aravanu, koji je udaljen 69 km od epicentra. Inače, epicentar potresa zabilježen je na dubini od 15 km, 287 km sjeverozapadno od glavnog višemilijunskog grada Karačija. Podrhtavanje tla bilo je toliko jako da se osjetilo i u glavnom gradu Indije, New Delhiju. Američka seizmološka služba zbog jačine potresa izdala je crveno upozorenje, što znači da bi broj poginulih i stradalih mogao biti jako velik. U prvih 3 dana prodaje Apple je prodao čak 9 milijuna primjeraka svojih novih modela iPhone-a 5S i 5C. To je najbolji početak prodaje u povijesti. Do prosinca bi novi model iPhone-a trebao biti dostupan u 100-tinjak zemalja svijeta, među kojima je i Hrvatska. Prerano je reći ostajem li ili odlazim. Energije uvijek imam, no vidjet ćemo kada se sve slegne. Tako Jasmin Repeša u Večernjem listu odgovorio na pitanje ostaje li na kormilu košarkaške reprezentacije. Podsjećamo, sljedeće veliko natjecanje za košarkaše je svjetsko prvenstvo sljedeće godine u Španjolskoj. Soundset danas. Staru kuću Međugorske vidjelice Vicke Ivanković-Mijatović od jučer opsjeda tisuće hodočasnika nakon što je objavljena informacija da je u kući prosvjetlio 40 godina stari gospin kip. Zanimljivo kako se kip koji je obasjao cijelu sobu nije mogao snimiti fotoaparatom, a kako navode mediji, nekoliko profesionalnih fotografa slikali su sa vrhunskim aparatima, ali nisu mogli uslikati tu svjetlost. Evo što svemu kaže teolog Adalbert Rebić. Teško je reći nešto o tome osim da je to moguće i da to onda obično ima neku poruku koju treba iz same pojave iščitati. Svjetlost obično u Bibliji označava pojavu Boga ili bilo koje osobe iz nadnaravnog svijeta, pojašnjava Rebić. Svjetlost je apsolutno nešto pozitivno, negativno je mrak. I mrak je u Bibliji simbol negativnosti.
simbol osude, simbol grijeha. Prije 32 godine šestero mladih izvijestilo je o ukazanju Majke Božje na brdu Crnica u Međugorju. Kako su se izvješća o ukazanjima ponavljala, s vremenom je Međugorje postalo jednim od poznatijih marijanskih svetišta. Sunset danas. Vrijeme. Sutra će biti pretežno sunčano, još malo toplije, ponegdje i sparno. Najniža temperatura zraka od 6 do 11, na moru između 14 i 19 stupnjeva. Najviša dnevnom većinom od 22 do 27 stupnjeva. Sunset danas. Sound se danas realizirao Alen Završki, novinari Petra Zahran, Davor Rendulić i Aleksandar Ajdarić. Emisiju uredio Marko Štefelić. Snimku poslušajte na podcastu našeg weba www.soundset.hr. Slušali ste Sound se danas. Sound se danas.